Poštovani gledatelji, dobar večer, lijepi pozdrav, dobrodošli u još jednu zabivaku. Osmi dan svjetskog nogometnog prvenstva u Rusiji, dan kada ponovno igra Hrvatska. Nakon uspješnog početka, nakon pobjede 2-0 protiv Nigerije, novi izazov za našu reprezentaciju su Argentinci, predvođeni jednim od čarobnjaka svjetskog nogometa Leom Messijem. Utakmica u kojoj realno Hrvatska i ne može previše toga izgubiti, ali može jako puno dobiti. Vidjet ćemo kako će to proći. Prije dvije godine pala je velika Španjolska, može li i velika Argentina. Za sve one koji slučajno ne znaju, početak utakmice u 20 sati igra se u Nižnjem Novgorodu i ovih, pa evo, skoro punih sat vremena ćemo vam pokušati ponuditi sve ono da bi mogli nekako na pravi način i lagano pratiti samu utakmicu. Kao i stalno do sada imamo sjajne goste, izvrsne sugovornike, Anton Samovojska, Robert Prosinečki, Joško Jeličić, trojac za početak. Robi, svaka utakmica na svjetskom prvenstvu je velika utakmica, ali još, rekao bih, veća kad imaš ovakvog protivnika na drugoj strani. Pa malo prije si rekao da možemo jako puno dobiti. Ja mislim da je to današnji dan gdje bi mogli mi jako puno dobiti i biti prvi u toj grupi, što svi priželjkujemo, ne samo zato što ćemo poslije igrati recimo s jednom Danskom, nego jedna velika utakmica bez daljnjega. Leo Messi i Argentina, kad igraš, mislim da nema ništa ljepše. Ja se nadam da smo spremni tamo i da ćemo to danas ovaj odraditi. Što se tiče Argentine i argentinskog sporta, općenito, Antone, dosta smo ih upoznali, tu neku njihovu sportsku kulturu i zaluđeno sportom i kroz neke dvoboje u tenisu, u košarci, naravno u nogometu, ali gledano, baš isključivo nogometni smisao, to je jedna od onih velikih nogometnih nacija na svim razinama, na svim poljima. Vole sve sportove, ali nogomet je apsolutni i nedodirljivi broj jedan. To se vidi redovito i uvijek. Osobito kad dođu velika natjecanja, osobito kad dođu svjetska nogometna prvenstva. Onda je cijela nacija je potpuno zaluđena, onda se ničim drugim ne bave nego isključivo nogometom. To u ostalom mi pokazuju današnje naslovne stranice njihovih novina u kojima maksimalno potiču svoju reprezentaciju. Naravno, sa velikom dozom strahopoštovanja prema reprezentaciji s kojom igraju, sa Hrvatskom i sa lijepim strelicama prema njihovom izborniku San Paoliju. Cijel danas sam vidio jednu prekrasnu naslovnicu na kojoj je San Paoli kako grize nokte i ispod toga ide naslov Aranka o no Aranka. I Joško i Robi jako dobro znaju španjolski. Dakle, počinje ili ne počinje. Počinjemo konačno igrati ili se gasimo? Da, to je, Joško, velika razlika zapravo uoči ove utakmice. Hrvatska je odradila u prvom nastupu ono što je trebala odraditi, Argentinci nisu. Apsolutno smo u psihološkoj prednosti i samo zbog činjenice što smo prvi na ljestvici. S druge strane, najteži mogući protivnik, ali ipak utakmica za uživanje kako nogometašima, tako i nama navijačima. Prema tome, naši igrači trebaju dati ono što u ovom trenutku mogu, imaju najveći mogući podražaj i ja ne sumnjam da će oni dati sve što mogu. Iza Zlatka Dalića, Joško, se nastavlja priča. Praktično svaka nova utakmica je nova najveća utakmica u njegovoj trenerskoj izborničkoj karijeri, ali do sada je u pravilu to rješavao na pravi način, bio spreman i odrađivao svoj dio posla. Ja sam iznimno zadovoljan načinom na koji on vodi reprezentaciju. Rekao bi da se diže zajedno sa svojim nogometašima. Njegov govor tijela, njegova smirenost, njegova socijalna inteligencija za razliku od prethodnika je nevjerojatna i baš zbog toga mislim da je uspostavio koheziju između slačionice i stručnog stožera. Evo sad kad smo ga na neki način tako lijepo najavili, zašto i ne čuti Zlatka Dalića već onako uobičajeno dan prije utakmice dok idu sve one obaveze koje ima i prema FIFA i prema svima drugima, izdvoje par minuta iza nas, pa idemo malo onako prisluhnuti, čuti, vidjeti kako se Zlatko Dalić osjeća i kakva su njegova razmišljanja uoči ovog dvoboja s Argentinom. Izborniče, vrijeme brzo leti. Iako je posljednjih dana bilo dosta zanimljivih događaja oko reprezentacije, pred vama je Argentina. Velika utakmica. Pa sigurno velika utakmica. Igramo protiv jedne od najboljih reprezentacija svijeta, protiv velikog Mesija. Za nas veliki izazov, veliko iskušenje. Mi imamo strašan respekt prema toj momčadi, ali imamo respekt prema samom sebi. Mi moramo vjerovati u nas, u svoju kvalitetu, u svoje sposobnosti i da uživamo sutra u nogometu i igramo dobru utakmicu. Osjećaju li igrači to uzbuđenje kao što ga osjećaju navijači i oni koji vas prate?
Pa je sigurno da je to za njih isto jedan veliki događaj, iako svaki tjedan igraju te velike utakmice, ali ovo je nešto posebno, svjetsko prvenstvo, dolazi Argentina, za nas jako važna utakmica u skupini. Ja sam i prije rekao da to za nas neće biti presudna niti najteža utakmica. Mi moramo uživati u nogometu, moramo pokazati svoju kvalitetu, svoju raskoš, svog talenta i biti pravi sutra. Neće biti lako protiv Mesija, protiv jedne od najboljih momčadi na svijetu, ali moramo i vjerovati u sebe. Nakon 1-1 s Islandom, Argentina je definitivno pod većim pritiskom. Koliko vam to uvjetno rečeno olakšava posao? Pa mi znamo što je nama put. Mi moramo ove dvije utakmice jednu dobiti za proći skupinu i sad je to nama glavni motiv, glavna preokupacija. Neće biti lako ni proti Islanda ni proti Argentine, ali jednostavno bez ta tri boda ne možemo proći skupinu ili ćemo se mučiti sa 4 boda. Tako da znamo što je nama put, što je nama posao. Nema kalkulacija, nema branjenja, nema nekakve negativnosti. Mi moramo pokazati svoju kvalitetu koju posjedujemo i toga su igrači svjesni. Mi se jesmo pripremili ono najbolje što možemo, a vidjet ćemo kako će biti sutra. Znam naravno da ste pomno analizirali Argentinu, koliko nam u ovom trenutku možete otkriti gdje su njezine slabosti? Pa oni su imali taj neodlučni rezultat protiv Islanda i to ih je poremetilo sigurno i sad po nekim najavama rade puno promjena u ekipi. Koliko je to dobro, ja ne znam, koliko je to loše. Vidjet ćemo kako bi situacija sutra. Sigurno da njihova sva igra svodi u bilo kom sistemu da igraju, da idu loptu do Mesija što prije da furaju i da mu daju loptu i da on dalje rješava sam. I mi to moramo osvijetiti, moramo to spriječiti, ali s druge strane moramo mi tražiti svoju šansu u našem otvaranju, u našoj brzini, u našem napadu, jer mislim da su oni slabi u tom dijelu momčadi. Leo Messi je Argentina, Argentina je Leo Messi, reći će mnogi, ali zapravo to je pogrešno. Pa sigurno, bilo bi glupo da mi govorimo samo o Messiju i pazimo samo Messija i mi moramo paziti na cijelu momčad Argentine koji ima strašne pojedince, ima Aguera u špici, ima Di Mariju, ima puno dobrih igrača, ali jednostavno se to sve svodi da svi govorimo o Messiju. Međutim, moramo biti jako oprezni, opasnost dolazi sa svih strana. I za kraj, rekli ste da će biti promjena, što je logično u hrvatskoj reprezentaciji. Koliko? Pa neće biti puno. Jednostavno, protiv Nigerije je bila dobra utakmica i dečki su odradili kako sam od njih tražio, zahtijevao i oni su to odradili na bilo mogući način. Mislim da ne treba puno rad promjena, da sad radimo neke preinake velike. Biće minimalne preinake i u taktici i u sastavu, ali evo vidjet ćemo još danas što i kako je. Znam da ne možemo ponovo juriti 4 napadača i da to je bilo malo preriskantno, ali sigurno da moramo biti kompaktni, biti zajedno, biti u bloku i iz toga se brzo otvarati, tražiti svoju situaciju u polu kontru, ali bit će nekad i da se moramo grčevito braniti, to je dio nogometa i to moramo praviti. Želim vam da zaista nastavite ovim lijepim putem koji ste počeli u Rusiji. Pa evo, tek smo krenuli, rekao sam prošli put, tek smo dobili tu jednu utakmicu, treba nam još jedna i sutra je prva prilika. Hvala lijepa, puno sreće. Hvala. Da, sretno našima definitivno. Antone, dalje nam je strašno miran Zlatko Dalić. Od kako je krenuo na mjesto izbornika, nimalo lako. Ukrajina, vrlo teška utakmica, pa Grčka, to je trebalo proći. Imao je možda jedan onako malo izlet ili možda pod navodnike ispad sa malo više emocija nakon utakmice sa Meksikom, posebno što to bila prijateljska utakmica. Ovdje i dalje, iako je tu imao jednu ekstremnu situaciju sa Kalinićem, vrlo miran, koncentriran, očito samo na svoj posao. Pa Zlatka Dalića poznajem godina. Pa s njim sam se čak i nakon nogometne karijere sam se i nešto družio. Jer često sam znao i znam svratiti do Varaždina. Igrali smo čak i nogomet takav tamo rekreacijski. Pa sam mnogo pričao, znači i izvan svojih nekakvih novinarskih obveza koje sam imao prema njemu. Njegova odlika je stvarno nevjerojatna mirnoća. On je jedan vrlo miran čovjek, vrlo racionalan i racionalno promatra sve. Zbog toga i vidimo da donosi vrlo racionalne odluke. I to u svakoj situaciji. I u ovoj najkritičnoj situaciji koju imamo sa Kalinićem, njegove odluke su bile vrlo racionalne. Njegove odluke nisu bile burne, nisu bile emotivne, nije eksplodirao jer je to moglo biti eksces nad ekscesima. I mi smo vidjeli koliko je novinara inozemnih dolazilo u naš kamp na pres konferencije, ne bili iščeprkali kakvu osobitu senzaciju i da se nešto dogodi da bi narušilo tu atmosferu. Ne. Nekao fini nastup. Da. Svaki njegov nastup je odmjeren i fin i
stvarno mene je iznenadio na najugodniji mogući način, premda sam znao kakav karakter on jest. Pričao je Anton sada o tim nekim odlukama Zlatka Dalića, idemo sada definitivno razriješiti jednu odluku koju je morao danas donijeti. Pa evo, čak smo i otkrili na neki način, jednu odluku je napravio. Idemo vidjeti početni sastav Hrvatske za današnji dvoboj protiv Argentine, gdje je doista samo jedna promjena, pa će tako ponovno Subašić biti na golu. Vrsaljko, Lovren, Vida, Strinić, ta četvorka se neće mijenjati. Rakitiću i Modriću u sredini terena priključen je u konačnici Marcelo Brozović. Perišić i Rebić ostaju na tim krilnim pozicijama, Mandžukić u vrhu napada. Robi, Brozović je taj izbor. On je sigurno morao promijeniti Kramu ili staviti negdje drugdje Kramu, ne na toj poziciji, tako da on će igrati sa tri vezna igrača, prava vezna igrača, pogotovo kao što je tu i pokazano, znači igrati sa Rakitom i sa Brozovićem dva zadnja, a Modrić će biti tu malo ispred njih. Pa ne znam, mislim da tu samo bilo možda dvojbe između Badelja još i Brozovića, na kraju on se odlučio od Broza, zato što kad je ušao i protiv Nigerije ipak odigrao jednu jako dobru utakmicu gdje je doveo do jednog balansa, gdje on to, kao što i mi znamo, on nema tih problema, čak taj neki rizični pas, čak da i nešto napravi prema i naprijed, a Broz je dobro rješenje, a mislim da je i u Interu i zadnjih utakmica igrao jako dobro, tako da za mene je okej. Odlično, vratit ćemo se jasno još i analizi hrvatske postave argentinske, ali idemo sada prvi puta prema Nižnem Novgorodu. Drago Ćosić i njegovi gosti nas tamo već čekaju. Dobar večer, srdačan pozdrav iz Nižnjih Novgoroda. Evo me dakle u društvu Nikole Jerkana i Stipe Pletikose. Nikole Jerkana, kojega je lijepo vidjeti nakon toliko vremena ponovno da ima ovu oznaku Hrvatskog nogometnog saveza. Nikola, dobro nam došli. Dugo vas nije bilo. Argentina je bila vaša briga. Ima li Hrvatska razloga za brigu? Pa, slušajte, ja više mislim da za brigu ima Argentina nego Hrvatska. Budući da oni utakmicu protiv Islanda nisu odigrali na jednom nivou koje se očekivalo. Vidimo i danas da oni su promijenili sistem igre, a isto tako su promijenili tri igrača koja nisu nastupila protiv Islanda. Tako da ja mislim da mi moramo, imamo jednu psihološku prednost što tiče bodova. Mislim da trebamo biti mirni i strpljivi i što vrijeme više odmiče, to ide u našu korist. Stipe, Argentina ne igra briljantno, ali stalno prolazi. Prošla je kvalifikacije, nije preživjela je Island i mnogi su uvjereni da će proći skupinu. Pa kvalifikacije su preživjeli u onoj zadnjoj utakmici protiv Ekvadora, kad ih je spasio Messi sa svoja tri pogotka, i mislim da su oni na temelju te utakmice nekako i gradili sa svoj optimizam koji je naglo spasio na osa ovom ipak jednim lošim rezultatom protiv Islanda. Naravno da argentinski pritisak javnosti je jako velik, možda čak i puno veći nego u nas. Ja mislim da je ovo utakmica generacije, kao što i sam Sampaoli najavio, i mislim da će večeras biti jako odlučni u namjeri da nas pobjede. Nikola, tajni više nema. Sastavi su objavljeni, sve se zna. Recite nam ono što ste rekli Daliću, odnosno igračima. Gdje je Argentina najtanja? Pa slušajte, sama promjena sistema, sama promjena igrača govori o tome da Argentina nije bila dobra u zadnjoj utakmici. Ne samo u zadnjoj, vidjeli smo u kvalifikacijama da su imali dosta problema, klasificirali se u zadnjoj utakmici zahvaljujući Messiju. Znači, Messi je izvukao te kvalifikacije, od njega se puno očekuje, na njega je veliki pritisak. Sampaoli kao izbornik je vrlo, vrlo sklon promjenama. On je utakmicu protiv Islanda odigrao u sistemu kojim je težio u zadnjih par utakmica, ali je došao na ideju da ipak promijeni taj sistem i upotrebi onaj sistem s kojim je on počeo prvu utakmicu kad je preuzeo protiv Brazila. Znači, on je došao u jednu situaciju da se dvoumi, da dođe u neke sumnje, tako da je prelomio i odlučio se ponovo za ono što je trebio, što pretpostavlja da će mu donijeti dobro što se tiče i same igre i rezultata. Ali ima jedan zanimljiv detalj što se tiče ovih 11 koji danas počinju. U tih 11 je jedan igrač koji se zove Enzo Perez. Enzo Perez je nije ušao u listu 23, bio na širem potpisu, otpao je, znači on je dao popis 21.5. a ušao je kao kad se ozlijedio Lanzini, ali Lanzini se ozlijedio negdje oko 5.6. To znači postoji mogućnost da u ta dva tjedna pauze da Enzo Perez možda nije u optimalnoj formi za jednu ovakvu utakmicu. Ali isto tako treba naglasiti da svi igrači
Znači, Enzo Perez je dobio prednost u odnosu na igrače koji su cijelo vrijeme tu. Mislim, to može biti za ostatak igrača, kako oni gledaju na tu odluku trenera koji su već cijelo vrijeme tu, a igrač koji je naknadno pozvan i koji je bio možda bez treninga, on je unutra u 11. Je li to ta najslabija karika Argentine koju ćemo napasti? Pa slušajte, ja mislim, gledajući naš vezni red i uspoređujući sa veznim redom Argentine, mislim da smo mi tu u prednosti. Ali ne treba zaboraviti da glavna zamisao San Paolija je da Messi dobije kvalitetnu loptu, protok lopte do Messija, da on dobije loptu jednom na tri četvrtine protivničkog gola, da ne bi došla situaciju da se vraća natrag. Šta znači kad se on vraća natrag, to znači da nije dobro, da ta lopta ne može doći do njega kao što se dogodilo u utakmici protiv Islanda. Znači, bitno bi bilo da budemo kompaktni skupa, sve tri linije skupa, zonsko preuzimanje i biti strpljivi i dozvoliti da nas, znači, ne samo Messi, pored Messija trebamo paziti na druge igrače, ali osnova zamisao je taj protok lopte do Messija, onemogućiti taj protok da on dobije kvalitetnu loptu, da on izgubi strpljenje, da se vraća nazad, znači kad se vraća nazad, znači njegova opasnost je manja. Mislim da je to jedan bitan detalj što su dobro radili i Islanđani, vrlo kvalitetno se branili u bloku, svi skupa, ali mislim da mi isto tako, uspoređujući tu utakmicu, Islanđani nas imamo jednu kvalitetu više, gdje su Islanđani bili malo ambiciozni, premalo, mislim da su bili ambiciozni da bi možda čak napravili nešto više prema naprijed. Stipe, Caballero na vratima, trojica od traga. Caballero, 4 utakmice samo za Chelsea ove sezone, još samo kratko. Ja mislim da teško je govoriti da ga možemo doživjeti kao nekakvu našu prednost, budući da se radi o jednom jako iskusnom vrtaru koji dugi niz godina već brani u najjačim ligama na svijetu. Sigurno je jedan vratar koji je se i našao pod jednim malim kritikama zbog one odbijene lopte u sredinu terena iz koje je Islam postigao zgoditak. Nadam se da je pod pritiskom i da ćemo mi to znati iskoristiti. Nadam se da će doista tako biti, gospodo. Hvala. Evo Marko, gospodo, toliko za sada iz Diđi Novgoroda. Hvala kolegi Ćosiću. Ovo je bilo javljanje sa stadiona u Nižnjem Novgorodu. A idemo sada provjeriti kako je to tijekom dana izgledalo. Naša dva vrijedna novinara su jasno obišli grad gdje ponovno ima jako puno hrvatskih navijača. Argentinskih navijača bilo je u gradu više, ali pobjedu u navijanju, pobjedu u jačanju glasnica zasigurno su odnijeli hrvatski navijači. Bježite ljudi, bježite iz grada, stiže ekipa pijana. Minimalno jedan razlike. Trebamo reći da imamo težeg protivnika, ali svake navijače i Messi i ekipa će se napustiti teren i pognute glave. Luka Modrić! Jedan, najmanje. 1-0 za Hrvatsku i pozdrav Viktoru od tate. Ale, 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 ale. Argentina 2-0, 2-0, acuérdate, Messi. Vatreni učinite nas večeras ponosnim, a navijači budite naš 12. igrač. Pusa! Moja domovina! Moja domovina! I ostaju svetog žita! Dobro, lijepo je, fino, veselo, raspjevano. Neka samo tako i ostane do kraja. Isto tako, sigurno će i diljem Hrvatske biti slična atmosfera. Ona prva utakmica sa Nigerijom izazvala je pa i veće zanimanje nego što su se mnogi nadali. Vjerujemo da će tako biti i danas, s obzirom na kvalitetu, na snagu, na nekakav renome protivnika. Za početak idemo mi do kolege Andreja Raštanina koji nas čeka na Trgu Bana Jelačića. Andrej, kakvi su tamo planovi? Lijepa atmosfera se ovdje polako zagrijava, pristiže sve veći broj navijača, svi naravno nestrpljivo iščekuju ovu drugu utakmicu. Očekivanja od hrvatske reprezentacije na ovom svjetskom prvenstvu od navijača su bila visoka i prije početka, a nakon prve pobjede nad Nigerijom ona su sada još i veća.
nitko ovdje ne dvoji, bez obzira što je na drugoj strani vrlo jaka Argentina, da će Hrvatska i večeras upisati sva tri boda, da će osigurati taj toliko željeni drugi krug svjetskog prvenstva nakon 20 godina. Publiku ovdje i navijače će cijelu noć zabavljati Giuliano i diktatori, a s obzirom da je sutra neradni dan, vjerujem da možemo očekivati da će ta fešta u slučaju pobjede, ponovno kao i protiv Nigerije, trajati do dugo u noć. Posvetimo jedan dio i ovoga javljanja i argentinskim navijačima kojih ima u Zagrebu. Naime, nedaleko od Trga bana Josipa Jelačića, oni su čak u Petrinskoj ulici organizirali zajedničko gledanje i praćenje ove utakmice, pa ćemo na kraju vidjeti tko će nakon utakmice imati više razloga za slavlje. Hvala Andreju, proći ćemo kasnije još i ostatkom Hrvatske u našim narednim javljanjima, ali idemo se sada vratiti onim taktičkim postavama. Postavu Hrvatske smo vidjeli, tu jednu promjenu koju je napravio Zlatko Dalić, Brozović umjesto Kramarića, a evo nam sada postave, odnosno večerašnjeg izbora, Jorgea Sampaolija, Caballero na golu, Mercado, Otamendi i Tagliafico, trojac taj u pozadini, Perez Mascherano, dvojac koji će držati sredinu terena, na bokovima Salvio i Acuña, te naprijed trojac Meza, Aguero i naravno Leo Messi. Joško, tri promjene Sampaolija. Pa više od kadrovskih, sistemska promjena. Dakle, igranje sa trojicom u zadnjoj liniji. Sampaoli to nije strano sa Chileom, nije osvojio Copa Ameriku na taj način. Dakle, osnova je da se iznosi lopta lakše kroz trojicu stopera. Isto tako jako je važno da će Acuña se dižu jako visoko. Ono što je problem Argentine, to je organizacija igre. Vidjeli smo protiv Islanda, to je jako spor protok lopte, Mascherano sa 140 dodavanja, međutim, apsolutno kratkih, sporih. Mislio sam da će postaviti eventualno Lo Celsa, koji je igrač koji daje ritam, koji ima kreaciju, međutim, Enzo Perez nije ništa previše kvalitetniji od Lukasa Bilje i mislim da u tom segmentu mi možemo puno napraviti pravim pritiskom, dakle da taj protok lopte zaustavimo preko Messiju, a da ne govorim o našoj tranziciji, jer 3-4-1-2 je sjajan sustav igre, međutim treba puno više automatizma. Mislim da ova Argentina ima puno problema u branjenju napadačke tranzicije protivnika. Robi, onako trenerski gledano, čuli smo i od Nikola Jerkana da je neki drugi trener u toj promjeni sustava možda mogli tražiti neke veće, dublje razloge, ali Sampaoli je tome i inače sklon i ovo nije nešto u čemu se on ne snalazi. Znači, zna zakonitosti tog sustava, odnosno tog načina igranja. Ja mislim da je to samo napravio radi toga što on je navikao, kao što je Joško i rekao, on je igrao to cijelo vrijeme sa Čilom, čak igrao i sa Argentinom, puno utakmice u tom sistemu. Ja mislim da on to radi toga samo napravio radi toga što mi imamo fenomenalno, možemo imati kontru i polukontru preko Rebrića, preko Perišića i normalno tu Luka kad se uđe u taj među prostor da može doći do gore. Tako da je on tu neki dva zadnja vezna, Mascherano i Perez, koji rekao Joško da nisu kreativci, ali će oni tu davati taj pritisak na naše vezne igrače, a ovo tu gore što naprave ova trojica. Pogotovo Messi i Acuña, koji je i dao jedan preljep gol protiv Islanda, tako da će oni na tome graditi. Znači, što brže lopta da dođe, kao što je rekao Jerkan, do Messija, i onda tu šta se napravi, se napravi. Eto. A ovo trojicu, zato što mi to imamo. Imamo brze igrače koji možemo proći polu kontru i kontru, pogotovo u toj transakciji kad uzme Luka loptu, može doći do gore, čak i Broz. Biće to još detalja tijekom ove emisije. Naravno smo pripremili neke primjere kroz naš Libero, ali idemo polako dizati atmosferu. Idemo kroz još jednu priču doživjeti kako je Hrvatska spremna za ovaj dvoboj s Argentinom. 20 godina Hrvatska je čekala na pobjedu na otvaranju svjetskog prvenstva. Protiv Nigerije i izabranici Zlatka Dalića odigrali su taktički perfektnu utakmicu i zasluženo slavili 2-0. Mislim da smo odigrali, opet kao što sam rekao zadnji put, jako dobru utakmicu, zrelu, taktički pametnu. Mislim da smo kao ekipa bili jako kompaktni i da je to igralo veliku ulogu u našoj pobjedi, koja da dodatno samopouzdanje, a igrat će, ja vjerujem, kroz vrijeme biti još i bolje. Pa najvažniji je bio rezultat i tri boda i mi smo ih ostvarili, radili ono kako smo se mi dogovorili, poštovali sve,
Momčad je pokazala sjajnu organiziranost i disciplinu na terenu. U dodatnim kvalifikacijama Modrić je bio više napadački orijentiran, dok je protiv Nigerije zajedno s Rakitićem igrao povučenije. To je dalo sigurnost momčadi, a kapetan je sjajno dirigirao igrom tijekom cijele utakmice. On daje svoj maksimum i jako, jako važno za ekipu. Na našu momčad igrao od trage ili igrao prema naprijed. Ovisi što nama treba. Nije bitna mi pozicija koja igram. Najbitnije je da igrač tamo, odnosno gdje me izbornik stavi, i najbitnije je da ekipa funkcionira kako treba, bez obzira na koja pozicija bio. Ako se povlačenje Modrića željelo osigurati više slobode i prostora našem napadu, razočaravajuće je što je Hrvatska uspjela samo dva puta pucati u okvir gola. U tom segmentu Hrvatska mora odigrati bolje. A što se obrambenih zadaća tiče, glavna opasnost je naravno Leo Messi. Island ga je uspio donekle zaustaviti. Isto će morati i Hrvatska, ukoliko želi doći do pobjede, koja bi je nakon 1998. ponovno odvela u osminu finala svjetskog prvenstva. Ono što sam rekao, da je nama najvažnije da mi imamo pravo sami o sebi odlučivati, da ovisimo sami o sebi. Samopouzdanje imamo, naša je vjera u nas velika i da ćemo maksimum da ostvarimo pozitivan rezultat. Siguran sam da imamo snage za to i nadam se da ćemo to i demonstrirati na terenu. Naravno, sve su ovo materijali snimani ranije i sada bi dobili jedan kompletan dojam stanja u našem taboru. Idemo čuti što je kolegi Borisu Jelaviću rekao jedan od Dalićevih asistenata, Dražen Ladić, prilikom samog dolaska hrvatske reprezentacije na stadion u Nižnjem Novgorodu. Dražene, kako diše hrvatska slačionica u oči ogleda protiv aktualnog svjetskog doprvaka? Pa sama činjenica da danas igramo protiv jedne od najboljih i najatraktivnijih momčadi na svijetu govori u prilog tome da smo maksimalno mobilizirani, imali smo vremena ova 4 dana napraviti analize i mislim da su dečki zaista do zadnjeg trenutka unutra. Argentina nije na željeni način započela svjetsko prvenstvo, sada je pod većim pritiskom, je li to na neki način i veća prigoda za Hrvatsku? Pa ne treba ni gledati na taj način, još su 2 kola, dakle sve opcije su otvorene, definitivno njima nije ni tako negativan rezultat i neriješeno da bi mogli otpasti ili ne znam šta. Ali bez obzira na sve to, dakle i oni i mi tražit ćemo pobjedu, mislim da i jedni i drugi imaju razloga za takvo ponašanje i da će zaista biti kvalitetna borba, a rezultat neizvjesno do zadnjeg kraja. Svakako je važan podatak za samopouzdanje kako nikada do sada na velikim natjecanjima nismo poraženi u toj drugoj utakmici turnira. Pa mi smo već prvom utakmicom srušili neku tradiciju, tako da ne treba robovati tome. Naravno da ćemo napraviti sve da to i ostane tako. Hvala i sretno. Hvala vama. Da, to je uvijek nekako tako, kad ti tradicija ide u prilog, onda bi je ponavljao, kad ne ide, onda bi je prekidao, ali dobro, o tom potom pričekajmo da ova večer prođe, da završi utakmica, pa ćemo onda opet prekrajati ili nastavljati s tim nekim povijesnim podacima. Najavio sam već ranije da ćemo se malo prošetati Hrvatskom, bili smo u Zagrebu, na središnjem Zagrebačkom trgu, idemo sada do Slavonije, idemo sada do Osijeka, da malo tamo osjetimo kako Slavonci dočekuju ovaj dvoboj s Argentinom. Svi znamo da je u Slavoniji uvijek dobra atmosfera, čuje se to iza mojih leđa. Osječka tvrđa puna je još od 18 sati od kada su počeli pristizati navijači. Hlade se grla, čuva se glas za početak utakmice. Ne moram spominjati kakav je slavonski navijački duh. U posljednjih 10-11 utakmica hrvatska reprezentacija ovdje u Osijeku nije izgubila. Slavonci su sjajni navijači, tako će biti i cijele u utakmicu. Puni su i kafići u ostalom dijelu grada i svi vjerujemo kako će se na kraju utakmice umjesto argentinskog tanga ovdje zaplesati šokačko kolo. Toliko iz Osijeka i sretno Vatreni. Hvala našoj kolegici, a s obzirom da smo čuli, vidjeli da nas gledaju, pa evo da mi njima malo maknemo i hvala na potpori. Budete svakako uz našu reprezentaciju, a iz Osijeka kud bi mi drugo nego put Dubrovnika. Idemo do samog juga, tamo je već spreman kolega Vicko, pa da čujemo kako je na jugu, kako se tamo dočekuje ovaj dvoboj. Idemo do samog juga, tamo je već
Pa na jugu, odnosno Dubrovniku, gdje je turizam na svome vrhuncu, pa sami time i svi rade. Gleda se na više lokacije, dakle ne mene centralne lokacije, ali to je uvijek u nekim kafićima i restoranima. Mi se nalazimo na najvećem organiziranom gledanju u Uvali Lapad. Inače, od ranog jutra vozači autobusa, taksija, trgovci, ugostitelji, svi su u kockicama, tako. Iako se radi, svi navijaju za Hrvatsku. Najveselije će biti ovdje u Uvali Lapad, kao što vidite, osim samih hrvatskih navijača, tu su i Francuzi, tu su Australci, tu su i svi ostali navijači država koji se natječu na svjetskom nogometnom prvenstvu i nekako su svi unisoni u tome da večeras navijaju za Hrvatsku. Argentince nismo našli, a ako ih ima u Dubrovniku, čini mi se da su vješto prikrili svoje plavo-bijele pruge, možda su oni navukli kockice da prođu nezamijećeni. Hvala Vicku, pozdravi Dubrovniku, pozdravi ostalim našim gradovima. I u onom drugom dijelu emisije ćemo vam pokušati prenijeti atmosferu iz što više dijelova Lijepe naše, a jasno, ipak najvažnije za sve nas večeras će se događati u Nižnjem Novgorodu. Vidjeli smo kako dišu naši, malo to pokušali osjetiti, pa idemo sada pogledati jednu priču iz one suprotne argentinske strane. Na otvaranju prvenstva protiv Islanda, Argentinci su vodili s 1-0, a onda ih je zaledio pogodak Finn Bogasona. Metro centra, gol de Islandia, señores! Bilo je dijelova susreta u kojima smo dominirali i u kojima smo ih stisnuli u njihovoj polovici, no moramo popraviti pogreške koje se događaju u samoj završnici. Natjecanje je vrlo kratko i moramo što je prije moguće podići razinu igre. Jedna od rijetkih stvari koja može veseliti Jorgea Sampaolija je sjajan pogodak Sergio Aguera. Bio je to njegov prvi gol na svjetskim prvenstvima u 9. nastupu. Također, ugodno je iznenadio i krilni napadač Cristian Pavon. Ušao je kao zamjena, a sjajan nastup trebao bi mu protiv Hrvatske donijeti mjesto u prvih 11. Ovo mi je prvo svjetsko prvenstvo i sretan sam što sam odmah dobio priliku zaigrati. Iskreno, vrlo sam ponosan zbog toga. Kada bih večeras startao u prvih 11, to bi bilo nešto posebno. Pritisak sigurno postoji, a kako će se Gaučo si nositi s njim, tek ostaje za vidjeti. Leo Messi promašio protiv Islanda 11 terac, a od ukupno 11 udaraca samo su 3 išle u okvir gola. Kad Messi nema svoj dan, onda i Argentina ne izgleda dobro. Teško se boriti s pritiskom, no ono što pokušavamo je da to ne utječe na nas i na našu igru. Na ovakvim turnirima, ako padnete pod utjecaj okoline, to će se sigurno negativno odraziti na vašu igru, a to si jednostavno ne možemo dopustiti. Mi imamo svoj plan i moramo ga se držati. Iz momčadske igre na površinu će isplivati individualni talent. Jedino pobjeda protiv Hrvatske donosi mir u argentinske redove. Sve ostalo dovodi u veliko pitanje njihov prolazak u osminu finala. Robi, ovo je jedna dosta zanimljiva odluka da ovaj Pavon, koji je definitivno unio živosti u argentinsku igru kada je ušao u nastavku, svi su očekivali da je to dovoljno da krene od prve minute. Možda da se ostalo na onom starom rasporedu iz prve utakmice? Pa možda. Ma, mi ne znamo šta oni tamo su radili ovih sad dva dana, tri, šta je on uigravao, koje igrače, zašto se odlučio za Pereza. Ne možemo znati, ali sigurno znamo da oni imaju veliki pritisak, kao što je pokazao i sam trener kad priča, već je počeo pričati o pritisku i velikom pritisku. Jer Argentina je došla o svoj svjetsko prvenstvo. Znači, samo ta prva utakmica protiv Islanda je već ih je zaljuljala malo u cijeloj toj priči. I sad moraju dobiti Hrvatsku. Neće to biti niti malo lako za njih s tim pritiskom, a pogotovo Leo koji svi traže od njega da on to završi, da on bude taj, da sve utakmice na kraju pobjedi. Tako da to neće niti malo biti lako. To je i on sam rekao, a oni imaju dobru ekipu i oni će sigurno danas juri da bi dobili tu utakmicu. Tu je nam je i šansa, tu se može puno stvari napraviti, ali oni idu sigurno na pobjedu.
I da se opet vratimo Antone na neku našu tradiciju. Kad god je veliki protivnik na drugoj strani, to stvarno daje jednu dodatnu inspiraciju. Opet kažem, kao neki dan, ne samo u nogometu, imamo za to dokaze i u drugim sportovima. Ma naravno, u svim sportovima tako, ali to je slučaj i sa, naravno sa nogometom. 2002. godine smo tu drugu utakmicu igrali sa Italijom, pa smo je pobijedili. Nismo, nažalost, prošli potom dalje, ali smo pobijedili. Pobijedili smo Euro Španjolsku. Sad očekujemo da bismo mogli pobijediti i Argentinu. To nam dođe pod normalno. Realno, da, ne, nije pod normalno. Nije pod normalno, ali ne, ja slažem sa Robijem. Oni su pod strahovito velikim pritiskom. Jer njima je ovo najvažnija utakmica. Nama je super važna, ali ne toliko kao njima. Nije presudno. Jer oni u ovoj utakmici mogu sve izgubiti, sve živo. I naravno, tu je sad ta jedan detalj koji mene strahovito intrigira, Leo Messi. Leo Messi 9 od 10 utakmica igra fenomenalno. 9 od 10 utakmica on je najbolji na igralištu. A protiv Islanda igra loše. A 50% svih argentinskih napada ide preko njega. To sam pročitao nekakvu statistiku, nekakve statističke detalje. Je li to danas njegova utakmica ili nije njegova utakmica? Ne, danas nek bude ova prva loša, pa sad ide 9 dobrih nakon toga. A dobro, vidjet ćemo. Sve su jasno naše želje. Sad ćemo se okrenuti našem Liberu i Jošku koji će nam pokazati po nekim primjerima, odnosno po dva primjera, neke stvari koje se zapravo moraju dogoditi na terenu i kako bi Hrvatska trebala reagirati u pojedinim situacijama da bi to dobro završilo za našu reprezentaciju. Tako je. Prvo ću pokazati zapravo ono što želim vidjeti i vjerojatno što ćemo gledati. Dakle, visoki pritisak u određenim segmentima utakmice. S tim želim početi, a onda preći na Mesija. Dakle, Mesija ako bude inspiriran, ako bude na svom nivou, možemo proći, možemo izgubiti, ali ne želim razmišljati na takav način. Dakle, ja ću sad pokazati jedan detalj zapravo iz utakmice protiv Brazila. Taj visoki pritisak, Brazil je igrao s 4 u zadnjoj liniji. Međutim, u ovoj situaciji ćemo vidjeti 3 igrača u zadnjoj liniji, odnosno koliko su važni naši bočni igrači u tom pritisku, jer lakše je napadati pritiska 2 stopera nego 3, logično. Odnosno, pritisak i zadnja dva vezna. Pokazat ću detalj zašto igra Brozović, eventualno ne Badelj. Igra zato što ima dinamiku, ima motoriku i agresivniji je i brži u situaciji 1 na 1. Mesija se ne može čuvati 1 na 1, ali u toj korekciji on može biti isto tako dobar. Ono što on mora bez lopte biti Badelj, a s loptom Brozović. Dinamika, kad se ne smije praziti poziciju, ako se Luka vrati u svoju poziciju, onda Broz može ići gore i mora ići gore. Međutim, u poziciji kad treba čuvati među prostore, onda treba biti Badelj. On je već iskusan, odigrao je u Interu, rekao je i Robi, zadnjih 10 utakmica na toj poziciji jako dobro i ovo će biti veliki ispit za njega. Dakle, idemo pokazati tu situaciju u Liverpoolu protiv Brazila. Dakle, igra ide iz zadnje linije, Marcelo se diže, Danilo spušta. Evo, sad ćemo vidjeti, to je ta situacija kad oni, aj rećemo, imaju 3 stopera. To će danas biti situacija. Ono što je važno napomenuti, evo, potencirali smo Perišića, Modrića i Rebića. Isto tako. Dakle, ovaj kompletan međuprostor, jako dobro i Perišić i s druge strane i Rebić. Dakle, oni ne smiju isprazniti taj međuprostor, niti se diza visoko prema Salvi i Akunji. Jel će onda biti lakše izlaziti zadnjoj trojici, odnosno ne, bit će daleko u slučaju kad oduzmemo loptu po tranziciji. Isto tako, jako su dobro pozicionirani, evo gledajmo, dakle, i u fazi kad treba pritiskat. Ono što je najvažnije, okidač je Luka Modrić. On je igrač u toj poziciji desetke koji najbolje čita igru, najinteligentniji. On točno zna osjetiti ono što je važno. Dakle, da u ovoj poziciji Rakitić i ovdje je bio Badelj koji jako dobro čita kad se kreće u pressing, ali umjesto njega će ovdje biti Brozović. Dakle, u ovoj situaciji to je okidač kad Luka krene, kad dobro čuvamo međuprostore i onda pustit ćemo na kraju. Dakle, da vidimo, evo, Luka osjeti kad treba krenuti, svi krenu, lopta se oduzme i završi udarcem. Dakle, to je jedna od situacija koja je bila protiv Brazila, gdje smo pokazali kako jako dobro zajednički krećemo oduzme. U odnosu na ovu situaciju, znači imamo promjenu na dvije pozicije. Umjesto Kramarića to je Mandžukić, umjesto Badelja Brozović. U onom fizičkom smislu je tu sigurno naša reprezentacija u plusu. Po fizikalijama, po brzini reakcije, ali je dosta važno i da bude ovo što je Joško spomenuo i pametno kretanje, pametno držanje pozicije. Pa je, bez daljnjega, rekao Joško i sve je pokazao. Jedno što dobili smo s Brozovićem, koji Brozović može to iznet nam loptu. Znači, doći bez nekog pasa, doći do njihovih 16 metara. Tako da on može to iznet bez ikakvih problema. Tako da,
mislim da ova trojica bi danas trebali odlučiti ovu utakmicu. Ako budu njih troje igrali kako ja mislim, znači da još imamo i kontrolu lopte s njim, s tom trojicom, onda mi možemo sigurno napraviti jako puno i normalno da ove međuprostore čuvamo gdje dolazi Messi. Taj Messi je taj uvijek gdje mi moramo paziti na njega, ali to možemo sve, ako mi imamo više lopte od njih, a to vjerujem da možemo imati, onda možemo i bez Messija. Luka je na poziciji desetke, dakle sad smo pokazali između ostalog zašto isto tako Kramarić bi bio bolji u smislu tranzicije, on je puno suptilniji i kvalitetniji u pasu. Je li? Najveći problem igre sa tri stopera je kad su bočni igrači visoko, kad ih presjećeš na pola, onda Rebić i Perišić imaju okomicu da bježe. U tom kontekstu bio bi bolji Kramarić, međutim Mandžo ti daje skok, oni su najslabiji, mislim da su 30. po visini na svjetskom prvenstvu. Daj ti skok, daj ti pritisak, a s druge strane imaš Luku Modrića koji je najbolji igrač tranzicije. Apsolutno. Drugoj situaciji koju smo spremili ćemo se vratiti, imat ćemo još vremena pokazati, aktivirati ovu čarobnu riječ Messi, da vidimo i tu neke primjere, ali vraćamo se još jednom u Nižni Novgorod. Kolega Boris Jelavić i naš Stipe Pletiko se nas tamo spremno čekaju. Tako je Marko, lijep pozdrav još jednom s ove pozicije uz sami teren ovdje na stadionu u Nižnjem Novogorodu. Stipe, bili ste ovdje prije nešto više od mjesec dana kao poseban gost FIFA. Lijepo bi bilo ovaj stadion pamtiti po pobjedi. Pa ja vjerujem da hoćemo, vjerujem da u naše samopouzdanje, u našu vjeru, u našu odlučnost da večeras možemo doći do sva tri boda i otvoriti si vrata drugog kruga. Idemo još malo izanalizirati tu jednu promjenu u početnom sastavu odnosno na taj ogled protiv Nigerije. Pa ja mislim da će biti ključno pronaći prostore, kako sam već malo prije rekao, iza leđa Mercada i Taljafika. Ono što je jako, kako sam dobio informacije, trebali bi puštati Mercada da uđe sa više sa loptom u igru i onda probati pri oduzetoj lopti koristiti taj prostor iza njegovog leđa. Mislim da je danas ključna utakmica za naše krilne napadače. Isto tako očekujem puno Perišića koji je jedini naš igrač odluke sad na terenu, koji je jedini igrač koji može driblingom, brzim šutom doći do pogotka i tako možemo sigurno ugroziti ozbiljno vrata Argentine. Svetimo se ključnim trenucima ovog susreta. Opet kažem, prostor iza njihovih leđa, iza njihove obrane, vjerujem da će nas stisniti gore visoko, opet očekujem od Luke da će biti naša prevaga kao što je bio susretu sa Nigerijom, te da će oni, pri svi naši vezni igrači, pri oduzetoj lopti tražiti te bočne pozicije iz kojih ćemo moći ih ugroziti kontrom i polukontrom. Po mojim informacijama nećemo ih visoko napadati, nećemo tražiti, neće Dalić tražiti od naših igrača visoki pressing, već ćemo ih sačekivati, gdje će jako veliku ulogu u toj obrambenoj formaciji imati čak i Mario Mandžukić. Argentinci za sad imaju prevagu na tribini, ali ne treba sumnjati kako će se čuti huk hrvatskih navijača. Pa ja vjerujem, bez obzira na brojnost argentinskih navijača, jer se ovdje napravili atmosferu gotovo, pa čak bih rekao i domaćinski, da će naši igrači, što ne sumnjam, biti posebno inspirativni, posebno motivirani, pogotovo u zaustavljanju Messija. Mislim da je ključno da se pozicioniramo sa u igri protiv njega sa dva igrača horizontalno ispred njega, kao što je radio Island, ne ni u kojem slučaju okomito, i da otvorimo mu jedne male koridore kroz koji on neće proći između ta dva igrača i da ćemo ga ispraćati na stranu na koju on već bude driblao, odnosno ti igrači da će biti u svakom trenutku znati šta im je činiti kad on bude imao loptu u bilo kojem dijelu terena. Kratko za kraj, prognoza? Pa vjerujem u pobjedu. Mislim što se utakmica približava, vjerujem da sve imamo više šansi, da smo imamo samopouzdanje koje je donijela pobjeda protiv Nigerije i da Argentina ima slabosti koje ćemo, ja vjerujem, dati iskoristiti. Vjerujemo i mi, naravno, u takvo izdanje, u još jednu pravu Hrvatsku na ovom večerašnjem ogledu protiv Argentine. Hvala našem dvojicu u Nižnem Novgorodu. Mi ćemo se vratiti onome što smo započeli, Joško. Druga situacija, jedna od tih apsolutno ključnih stvari, kako i može li se uopće ovog čudesnog čovjeka iz Argentine zaustaviti, odnosno kako ga, možda ispravnije rečeno, obuzdati? Pa već smo pričali o tome da je Messija individualno nemoguće čuvati. Bilo je neke priče o Mateu Kovačiću, međutim nije on ni bilo ko individualno jedan na jedan ne može blokirati Messija. Bitno je spriječiti protok lopte, odnosno dva zadnja vezna u suradnji sa stoperom, dakle da taj međuprostor zapravo tvore trokut paralelnom odnosu dva vezna, odnosno stoper iza leđa, da jako dobro čitaju igru, odnosno da budu blizu ako
primi loptu Messi. Već ako mora primiti loptu, bilo bi dobro da ga kanaliziraju u njegovu desnu stranu, jer em što ima sjajan udarac, em što ima sjajnu asistenciju, sjetimo se u Barceloni x puta na Jordi Albu. Isto tako povratne lopte moramo jako paziti, jer oni uvijek gađaju kad probiju po boku povratnu loptu na Messiju. Pokazat ćemo jedan detalj iz utakmice protiv Islanda. Ja ne bih volio da to bude uzorak ili preduboko obrana Islanda, međutim morat ćemo i mi nekad se povući, jer mi smo jako opasni u tranziciji. Evo, to je ta situacija protiv Islanda. Mascherano 900 dodira, evo, 100 u jednom detalju. Evo, vidimo Messija. Dakle, on je stalno to među prostor i sad smo ovo omeđili. Evo, recimo, ovo su naša dva zadnja vezna, Rakitić, Brozović i iza Vida. Dakle, oni stalno moraju biti, gledajmo kako ovaj zadnji vezni ima pod kontrolom, dakle, taj među prostor iza u kojem se kreće Messi. I protok lopte, dakle, linija odigravanja mora biti, to mora biti Modrić i eventualno i Mandžo ako bude više podignuto. I sad ćemo vidjeti, oni to na silu idu i gube loptu. Dakle, to i takvih situacija je bilo nebrojeno protiv Islanda. Dobro, sve to jasno zvuči, ali i čuli smo i neka različita razmišljanja. Onaj pressing koji ste vi još pokazali se naravno može i mora igrati u pojedinim situacijama, to se ne može igrati cijelu utakmicu. Robi, kontrola utakmice zapravo vidimo i po dosadašnjem tijeku svjetskog prvenstva, nešto što je jako važno, ali zapravo što je gotovo nemoguće održati protiv loših protivnika tijekom cijelog dvoboja. Ali je važno u tim situacijama onda ne paničariti, zadržati, što se kaže, glavu i rep. Najvažnije opet da mi počnemo se svi kretati i da svi želimo loptu. To je najvažniji dio. Ovo je super pokazao Joško, oni stalno očinju, ali nema kretnje od Argentine. Znači, svi drugi stoje i svi sve se zna već da ide Messiju. Znači, nema ni boka, nema ni druge strane, nema ni vezdok, oni se ne kreću. Samo naši da se kreću, svi, da svi mi želimo loptu, od Vrsaljka pa nadalje. Kad budemo mi svi želili loptu, puno je lakše onda igrati, puno imaš više rješenja i puno je jednostavnije. Ako budemo svi čekali na Luku ili oni budu čekali na Mesija, nema igre. Kad se svi krećemo, kad svi želimo loptu, onda možemo puno velike stvari. Mi ne moramo visoko pritiskati stalno, tako, to ne može niko. Međutim, ako smo stalno pasivni, bez lopte ćemo se izmoriti, pašće koncentracija, dogodit će se detalj, pa to je najbolji igrač svih vremena. Tako. Znači, mi moramo njima zabiti gol dva. Na igralištu je samo jedna lopta i mi je trebamo uzeti. Kad god je moguće i što je više moguće. Što je više moguće i to je najbolji mogući plan. Ja ne kažem da je posjed, da s posjedom pobjeđuješ stalno, ali bolje da je kod nas nego da je kod njih. Neko oni trče za našim, a ne naši za njih. A mi to možemo jer imamo vezni red, imamo i ta dva krila koja možemo na njih i tu će biti prostora, kao što je rekao Joško, sigurno velikih prostora za njih. Osim toga, Aguero i Messi u fazi obrane, oni ne sudjeluju. Dakle, mi ćemo u prvoj trećini, ja se nadam, možda budu drugačiji danas sa više energije, mi ćemo moći lagano iznositi loptu. Jel? Dakle, i tom segmentu ćemo imati lakšu protočnost. Naravno, možemo čekati priliku iza njihovih leđa, pogotovo kad apostrofiramo jednog stopera koji nije dobar s loptom, pa ćemo ga pritisnuti. Ali kažem, to je sve ravnoteža i balans, ja se nadam da će večeras biti optimalno. Pa tako i treba. U principu, ono što je najvažnije je da se odigra jedna prava, hrabra, ono što se kaže muška utakmica, da naši nemaju sebi ništa za zamjeriti nakon što ta utakmica završi, jer opet ponavljamo, za nas nije presudno, nije ključno. Hrvatska šansu za prolazak može tražiti i u zadnjoj utakmici protiv Islanda. Argentinci su ti kojima ma gori po petama nama, i koji mora. Jej nama. Dakle, idemo na prvo mjesto. Tako razmišljati. Samo kažem hrabro, tako i treba, pozitivno razmišljanje, kao što ćemo mi na taj način završiti sa ovim našim prvim dijelom studija. Vidimo se ponovno u poluvremenu. Sada malo reklama i jurimo jasno prema Nižnjem Novgorodu.